Pak ljudi, dobrodošli na moj kanal i moj novi video. U današnjem videu ću vam ja pokazati kako izgleda moj home management centar koji se nalazi ovdje iza mene, u kojem se nalaze sve potrebne stvari za nekakvo redovito održavanje kuće, plaćanje računa, pošta i tako neke slične stvari. Tako da ako vas to zanima, dajte ovom videu like, pretplatite se ako još niste i idemo na video. Kako je ovaj ovdje stol zapravo meni pozadina kada snimam videe na onom stolu preko puta, meni je dosta bitno da ovdje nema nešto previše stvari i da iako nešto ima mogu lagano to maknuti. Tako da sada ćete doći malo bliže pa ću vam pokazati što se nalazi gore. Za početak tu je ova svijeća koju uvijek pomičem zavisno o tome gdje mi treba za snimanje, selotep. I tu je ova lampa, pošto mi je svjetlo ovdje iza leđa, volim ovdje imati još neki izvor svjetlosti. Tu uvijek imam koju kemijsku, škare i ovaj mali blokić ako moram na brzinu nešto zapisati. Ovaj rakovnik uvijek stoji vani zato što se lijepo uklapa sa ovim zlatnim zvjezdicama, ovaj ostali zlatni dekor na stolu i ja u njega volim zapisivati apsolutno sve, na primjer, znači popis što moram koji dan napraviti, onak doslovno od A do Ž, da eventualno ne bi nešto zaboravila. No sada ćemo krenuti na ove dvije ladice. Ova ovdje prva ladica je rezervirana za poštu. Ne želim vam sad baš previše pokazati, ali uglavnom, ovaj tu prazni dio uvijek stavim koverte koje još nisu otvorene i koje trenutno možda nema vremena otvoriti, tako da nisu tu negdje na stolu ili na nekom još možda gore mjestu, tako da znači neotvorene koverte idu ovdje. Ako dođe neki račun koji trebamo platiti, stavimo ga tu i tu su na primjer ove za dopunsko osiguranje uplatnice koje zapravo ne dolaze svaki mjesec, nego imamo za cijelu godinu i one stoje uvijek tu sa računima koje trebamo platiti za taj mjesec. I kada platimo račune, stavljamo ih ovamo, zajedno sa nekim stvarima i dokumentima koje treba spremiti negdje dalje, poput, ne znam, obračuna plaće i kakve druge pošte koja stigne. I kada se ova ovdje posudica napuni, što otprilike recimo možda svaka dva tjedna, ja ju uzmem, razvrstam i stavim sve u neke druge fascikle gdje to zapravo treba stajati i onda ponovno imamo prazno sve da bi mogli funkcionirati i idući tjedan. Ovdje iza isto imamo neke stvari kojima ne trebamo često pristupati, tako da oni su tu skroz iza. Još ovdje u ovoj maloj posudici nam stoje rezervni ključevi od naše kuće, od pošte, od kuće na moru. Uglavnom svi ključevi koje čuvam i ne moram ih nositi sa sobom non stop. Idemo sada na ovu drugu ladicu koja je meni osobno puno zanimljivija od one prošle. Ja ću na brzinu proći ovako što je što i onda ću staviti stvar na stol i objasnit ću vam malo detaljnije. Ovo ovdje je moj svakodnevni planer u koji upisujem onako dosta bitnije stvari i ovdje stoje isto tako stvari koje nam možda često trebaju i sve ono što u kući ne želite da se izgubi i što želite da znaju svi. Za sada smo to ja i moj suprug, ali isto tako jednog dana kad budemo imali djecu, ona će vjerojatno isto morati znati što se ovdje nalazi i moći to upotrijebiti ako bude potrebno. Ova ovdje bilježnica sadrži neke podatke, informacije i planove u vezi kuće, a ova ovdje opet u vezi ukućana, obitelji, prijatelja itd. I ovaj ovdje planer je u biti samo onako za švrljanje i za neke malo detaljnije planove koji nemaju veze, znači, sa ovim tu ostalim stvarima. Ovo ovdje nije ništa bitno, ovo su obični sticky notes koje koristim dosta često da bi popunila moje rokovnike i planere i bilježnice i tako to da ih ukrasim ili eventualno ako nešto trebam zapisati. I ja ću sada uzeti prvo ovaj planer pa ću vam pokazati što u njemu radim. Ovaj planer se ovako otvori i sada ću vam objasniti što je što. Ovaj tu najveći dio je zapravo moj tjedni planer, ali u ovaj planer upisujem samo ono što je zakazano recimo vremenski ili recimo neki sastanci sa drugim osobama ili nešto, znači ono što ne smijem propustiti i što je, kažem, vremenski baš zakazano, dok ću recimo u ovaj planer doslovno napisati da moram skuhati ručak ili da moram oprati odjeću ili nešto tako slično banalno. Ovo je znači ono što je onako poprilično bitnije od toga. Znači prvo moram obaviti sve ovo što je tu napisano, a zatim idem na ovaj ili neki drugi planer.
Sa ove ovdje strane možete vidjeti da su brojevi telefona i ovo su zapravo bitni brojevi u vezi kuće i tako dalje. Na prvom mjestu je naš recimo kućni majstor, pa zatim doktorica, ginekolog, zubar, majstor za plin ako eventualno nešto bude, zatim naš susjed koji je isto majstor, zatim dimnjačar, iako više baš ne ložim, ali ne veze, pa jedna osoba u vezi posla. Ovo su tu sad sve krivi brojevi, imam ja zapravo drugi ovakvi papirić koji tu dođe sa pravim brojevima, ali uglavnom to je to što se ovog dijela tiče. U ovom tu dijelu, ovo su zapravo isto onako sticky notes, samo mali, ovdje mi piše Wi-Fi i ovdje imam na par papirića napisanu našu šifru od interneta, tako da ono kad nam neko dođe i pita koja vam je šifra, mi nemamo onu šifru koju smo sami smislili, tako da ne možemo reći, nego ovu koju smo dobili, tako da je ona zapisana tu na par papirića, onda kad me neko pita ono, da se ne moramo mučiti ni ja ni ta osoba, ono da ide gledati ispod rutera, ja dođem vamo, otkinem ovaj komadić i dam im i onda ponovno imam još znači, par ispod. Ovo tu je prazno, zapravo to praktički ni ne upotrebljavam. Ovdje na ovom tu dijelu si pišem svaki dan kada mi nešto zatreba iz trgovine, znači kada nešto potrošim ili vidim da je nešto pri kraju, ja to napišem na ovaj ovdje papirić i oni su super zato što nisu sticky notes ni ništa, nego obični blokić koji mogu otkinuti i ponijeti sa sobom u trgovinu. Ovo tu je kao neki mali džepić ili kao neki mali novčanik. I mi zapravo ovdje uvijek držimo nešto novaca. Ja vam u novčaniku nikada nemam novaca. Uglavnom sve plaćam karticama gdje god mogu i ako baš znam da će mi za negdje trebati gotovina, onda si dignem na bankomatu. Tako je ista stvar i sa ovim. Zato što volim imati kod kuće neku određenu količinu novaca ako mi nekad zatreba da platim nešto ili poštaru ili za neku dostavu koja je možda došla prije nego što sam mislila da će doći, ili ako želimo recimo naručiti neku hranu ili nešto pa da ne moramo ići na bankomat. Uglavnom zbog toga je taj novac ovdje. Ovdje bilježnicu ja upisujem recimo kada ko ima rođendan, nemam još baš sve datume, ali ovo sad novo. Ovdje uz rub možete vidjeti da pišu razna imena i to zapravo označava stranice na kojima pišu recimo neke naše želje ili ono što smo mislili kupiti nekome za neku prigodu. Recimo Vladimir će napisati popis nekih stvari koje on želi dobiti za rođendan, Božić, Uskrs, godišnjicu, ne znam šta god, znači sve neke njegove želje koje on želi i onda kad dođemo pred neku priliku, ja ću otvoriti ovu bilježnicu, lijepo pogledati šta on tu napisao i uzet ću mu nešto od toga. Zatim imamo mene, ja sam ovdje napisala svoj neki popis onoga što bi ja željela dobiti, tako da ako Vlado želi meni kupiti nešto, on će otvoriti bilježnicu, pogledati i naći nešto na tom mom popisu što mu je zgodno i što mi želi kupiti i onda će mi to kupiti znači za rođendan, Božić, Uskrs ili šta god već želi. Za mamu, tatu, njegovu mamu i pod ostale mislim na svoju braću i njihove cure. Tu zapisujemo neke stvari koje recimo u toku godine možda vidimo ili čujemo da su oni rekli ili koje zametimo da im trebaju i onda napišemo na njihove popise za ono idući puta kada bude neka prilika, rođendan, Božić, Uskrs, kao što sam već rekla, da im možemo onda kupiti to što mislimo da im stvarno treba. I u biti ta bilježnica je manje više to. U ovoj ovdje bilježnici je sve vezano za kuću i to za ovu godinu. Sve prijašnje stoje na jednom drugom mjestu, a to ću vam pokazati u onom idućem videu sa onim dugoročnim spremanjem tih papira i kojekakvih bilježnica i toga. I u ovu bilježnicu mi upisujemo znači, sve planove za kuću. Ovdje su znači radovi piše 2018. i ovdje piše, znači to su neke tri stvari koje želimo ove godine napraviti i to je ono što znamo za sada, a vidjet ćemo hoće li se još nešto promijeniti, ako bude lako možemo nadopisati. I prva stvar koju trebamo isplanirati je praonica koju ćemo praviti dolje u podrumu. Iskreno, to je za sada samo odluka, nismo apsolutno još ništa počeli planirati, tako da je to sve prazno. Zatim, sve ostalo što bude ovdje, ako treba nešto isplanirati, ići će u ovu bilježnicu i pokazat ću vam, ja kažem, u idućem videu neke tako malo starije stvari koje smo radili, ali mi imamo jedno od 2012. Bilježnice i račune i tako to.
A zatim poslije toga imamo popis stvari koje ja želim ove godine kupiti za kuću. Recimo moramo kupiti sve nove lustere, želim promijeniti regal, stol u blagovaonici. Počet ćemo praviti praonicu, znači neće više biti perilica u kupatilu, tako da ćemo ju zamijeniti sa nekim ormarićem. Uglavnom, to je sve tu napisano, što znači da u vezi toga moramo kontaktirati majstore, ove što nam izrađuju namještaj i tako to. Uglavnom, da. Što se tiče ovih tu ostalih stvari koje vidite, to vam ne želim pokazati, ali ću vam dati ideju da znate i vi sebi napraviti ako vam je tako nešto potrebno. Ovdje piše popis vrijednih stvari ili inventura, svih znači vrijednih stvari koje mi imamo u kući, ako bi eventualno došlo do ne znam, nekakve provale, požara, bilo čega, da imamo popis. Zatim sam tu razradila znači neke stvari da bude lakše, da ne bude sve na jednom popisu, znači neki vrijedni nakit, tehnika, aparati i naše osobne stvari koje smatramo vrijednima i želimo imati na popisu. I u biti, ljudi, to je to što se tiče ovoga. Imam još jedan dio u ovom drugom stolu koji vam želim pokazati. Ovdje u ovom ormariću mi stoji sve što mi treba za slanje poštom. Ja ću sada ovo izvući sve van i staviti tamo na stol pa ću vam moći malo to bolje pokazati. I ovdje su one kuverte sa mjehurićima koje mi trebaju isto ponekad za slanje. Evo ovako, ovdje prvo piše za slanje i zapravo na ove tu naljepnice sam ja htjela isprintati našu adresu, ali sam skontala da to baš nije pametno, tako da ću to napraviti poslije ovog videa. Onda ovdje znam imati ovako neke, recimo, čestitke i kartice koje želim možda poslati. Zatim uvijek imam par ovih za preporučene pošiljke i također ovdje nekad budu i ove markice poštanske. Zatim ovdje su obični bijeli papiri za printanje. Ovdje su koverte, ove ogromne, malo manje i ove najmanje. I vidjeli ste još tamo u tom ormariću one žute sa mjehurićima koje mi uvijek trebaju kada vam šaljem neke nagrade ili nešto slično. I u biti to za današnji video. Nadam se da vam je pomogao, da vas je inspirirao. Ovako nešto možete vrlo lako napraviti i u hodniku ako imate neki ormarić ili u dnevno ili negdje onako pored vrata. Uglavnom ne treba vam radna soba da bi imali ovako nešto i da bi bili organizirani. Isto tako, ovo sve što ja držim u ladicama može vam stajati u nekom organizatoru ovako na stolu ili u ovakvom organizatoru poput ovoga što ja imam. Uglavnom, nemojte se ograničavati, pustite mašti na volju i napravite si život jednostavnijim i organiziranijim. Tako da, ako vam se svidio ovaj video, nemojte zaboraviti kliknuti na like, pretplatite se na moj kanal ako ste novi ovdje i vidimo se u drugom videu. Ćao!